Škola na daljinu komentar. Svi imamo svoj stav o školi na daljinu i ideje o tome kako bi ona trebala izgledati. Covid je mnoge učenike otjerao iz škole i prikovao ih za računala u njihovim domovima. Svi smo mi dio eksperimenta koji se zove škola na daljinu. Škola na daljinu ne bi smjela biti pusto prepisivanje nastavnog sadržaja, jer bi se tada slobodno mogla zvati prepisivanje na daljinu. Učenici bi u takvoj školi mogli samostalno čitati sadržaje iz udžbenika i samo polagati ispite te tako steći određenu kvalifikaciju. Ponekad mi se čini da ovakva škola gubi svaki smisao. Na primjer, od učenika se očekuje da prisustvuju nastavi tako što će potvrditi svoje prisustvo riječju prisutan ispod objave profesora. Više puta mi se dogodilo da sam svoje prisustvo na satu matematike potvrdio iz autobusa na putu prema kući kada sam se vraćao sa školske prakse. Jesam li ja zaista prisutan na satu matematike? Ili samo formalnosti radi moram potvrditi profesoru da sam vidio njegovu objavu. Mnogi svoje prisustvo na nastavi potvrđuju iz kreveta, ispred PlayStationa, s igrališta ili kao ja iz autobusa. Ali pravo je pitanje što dobivamo od nastavnih sadržaja koje samo prepisujemo. Tako, na primjer, kada je riječ o matematici, o postupcima i metodama koje trebamo shvatiti i izvježbati. Trebamo nekoga da nam ih protumači, da ga pitamo što nam nije jasno. Naveo sam primjer matematike, no uz nju imamo još 13 predmeta. Zbog škole na daljinu upoznali smo mnogo komunikacijskih kanala kojima se koristimo sa različitim profesorima. U ovih godinu dana trebali smo savladati korištenje najrazličitijih servisa i aplikacija, kako bi uopće mogli nešto pratiti. Kada netko, na primjer, kaže dobili smo zadaću iz cestovnih vozila. Najprije se moramo dobro koncentrirati i prisjetiti kojim putem taj profesor šalje zadaću. Pa onda provjeriti još sve paralelne komunikacijske kanale, da nam nešto ne promakne. A tek koliko vremena izgubimo na pregled i otvaranje svih njih. Onda neprestano dolaze obavijesti u vidu raznih zvučnih signala sa brojnim porukama. Nije najveći uspjeh naučiti gradivo, već znači se u moru raznih informacija i razlučiti što je važno, a što nije. Na kraju bih se našalio konstatirajući da najveći problem škole na daljinu nije ako nešto ne naučimo i dobijemo jedinicu, nego ako nam zašteka Internet.